ekskluzivno Ivo Sanader i tajne službe organizirali uhićenje Ante Gotovine. A ja ću vam samo dozvoliti evo reći sljedeće vezano i za vaše onu namjeru dobronamjernu. Dakle ovako, 4. veljače 2005. godine informacija o djelovanju POA-e vezano na prijedloge za poboljšanje obavještajne suradnje glede slučaja Gotovina. 1. veljače održan radni sastanak na kojem su uz predstavnike POA-e nazočili predstavnici američke, odnosno britanske obavještajne službe, a tijekom sastanka gospodin Langley predstavnicima POA-e predaje dokument sa sljedećim zahtjevima: jasna javna izjava potpore premijera Vlade dr. Ive Sanadera i predsjednika Republike Hrvatske Stjepana Mesića radu hrvatskih službi i policije na uhićenju Gotovine. Pozorno se usredotočiti među ostalim na Antu Kotromanovića, ima tu cijeli niz drugih imena. Glede zahtjeva iz točke 3. ravnatelj tadašnji POA-e kaže: navodimo kako su nad Antom Kotromanovićem zbog indicija kako moguće logistički pomaže skrivanje generala Gotovine i njegovih javnih izjava primjenjivane mjere tajnog prikupljanja podataka. I evo skraćeno potpis ove informacije iz veljače 2005. godine u zaključku: POA je znatno prije posljednjih prijedloga to radila, a u potpisu je ravnatelj gospodin Tomislav Karamarko. Hvala lijepa. Odgovor na repliku. Gospodin Šeks potvrđuje ono što smo mi govorili. Gospodine Karamarko, hvala vam lijepa. Poštujte. Prema tome, gledajte, radi se o razini ulične priče, radi se o razini falsifikata, radi se o razini želja ove gospode da dezavuiraju Hrvatsku demokratsku zajednicu koja na neki način doživljava u ovom momentu. Evo sad sam stranački raspoložen pa to naprosto moram reći. Do ovo ispod svake kritike, ispod svake razine, prostite,